U Istri i dalje nema novo oboljelih na koronavirus COVID-19, a u posljednjih 24 sata ispitano je 44 uzoraka brisa i svi su negativni, kako javlja stožer civilne zaštite Istarske županije. U općoj bolnici Pula na liječenju se još nalazi jedna osoba. Što znači? Ukupno je do sada tijekom epidemije uzeto 1567 briseva, a u samoizolaciji na današnji dan je 1284 osobe. Evo, kao što vidite, imamo jednu mirnu i stabilnu situaciju koja se i dalje nastavlja. Imamo normalni, kontinuirani, povećani broj uzorkovanja i briseva i kontrola svega što se ono treba po protokolima. Većina briseva dolaze iz opće bolnice Pula za kontrolu ulaska i hospitalizacije u opću bolnicu Pula ili premještaju na neke odjele opće bolnice Pula. Drugi dio uzoraka nam dolazi preko drive-ina, odnosno onog iz opće medicine, što liječnici opće medicine indiciraju kao nešto što je potrebno analizirati. Od idućeg tjedna, kaže dr. Stojanović, otvara se zdravstveni sustav u smislu povratka dijela djelatnosti na onaj dio što je bio prije početka epidemije, pa su određeni protokoli za zdravstvene ustanove već napravljeni. Danas će se na sastanku stožera poslije ove tiskovne raspravljati, imamo sastanak što se tiče koordinacije zdravstvenih ustanova oko početka rada, da tako kažem, sad izmijenjenim uvjetima, gdje će većina usluga biti dostupna korisnicima. O tome ćemo izvijestiti na sljedećoj presici, pretpostavljam u subotu da će biti, tako da o tome više što se tiče promjena zdravstvenog sustava možemo iskomunicirati tijekom subote. Stožer će tijekom vikenda procijeniti situaciju što se tiče epidemioloških promjena vezanih za mjere. Zahvalio bih, vidim, građane, znači ostaje one preporuke osobne zaštite, odnosno svih onih mjera u zatvorenim objektima. Posebno bih naglasio zatvorene objekte koji su počeli sa radom, odnosno način ponašanja u zatvorenim objektima koji sa sobom nose rizik zbog eventualno mogućeg prijenosa virusa. Znači sve one mjere od dezinfekcije ruku prilikom ulaska malog broja ljudi, kraćeg zadržavanja u zatvorenim objektima, mjere obveznog nošenja maskica za osobe koje prodavatelje usluga, ali naša izrazita preporuka je za nošenje zaštitnih maskica i za osobe, odnosno konzumenta usluga u zatvorenim prostorima, jer tako najviše sprječavamo mogući prijenos.